Protekli vikend u šestom kolu kuglački klub Zaprešić ugostio je KK Velebit. Domaći su imali problema s rostrom momčadi uslijed velikog broja ozljeda i bolesti, no na kraju su ipak došli do pobjede od 6:2. Moram priznati da ovo, evo sad u ovih nekakvih mojih 30-35 utakmica, prvi put situacija da sam imao praktički jako, jako okrenjenu momčad, odnosno Fridli Bolanči su bili bolesni cijeli tjedan, nisu trenirali, ali nema problema s leđima. Jagličić se sam ostavio doma jer mora napraviti servis tetive. Mat sam se porezao prije utakmice i odrezao si pol palca, tako da nije mogu kuglat. Mane se javio da ima temperaturu i na kraju smo pobjedili. Ne, znači, u biti od prve momčadi jedini spreman i zdrav je došao Ramić. Tako da pokrpali su to i Frici i Boroš i sad na kraju i Zekić. 3.800 je uvijek puno. Pa sad zadnjih dosta sezona imali smo, čak mogu reći, i sreće gdje su nas neke veće ozljede zaobilazile negdje do prošle sezone. Eto, ove godine je krenulo malo naopako što se toga tiče. Da, malo jesmo desetkovani. Rezultat je takav kakav je. On je još uvijek dobar, dovoljno kvalitetan za prvu hrvatsku kuglačku ligu. Jedino što kreću tri vrlo zanimljiva kola su ispred nas i tu zapravo malo nas brige muče oko ovoga što dolazi. No ozljede će sigurno predstavljati problem u važnim nadolazećim utakmicama. Ono što mi moramo napraviti je pobijediti Poštar vani i Mertovak doma. A onda sa Zadrom što se dogodi, dogodi. No u biti mi smo i dalje tvrdi, suvereni i mislim da će možda ova opomena protiv Velebita danas dati malo i više koncentracije i možda malo više motiva dečkima, jer znaju i oni što dolazi i siguran sam da u ovom saznanju gdje znamo da Manca neće biti, da će i ostatak ekipe malo još jače potegnuti, da probamo ući u taj ljetni, proljetni dio prvenstva puno opušteniji, jer ako pobjedimo Zadar vani, onda oni zadnje kolo moraju doći ovdje, to će biti zahtjevno. Sljedeću utakmicu, dakle, Zaprešćani gostuju u subotu u Splitu kod Poštara, a susret počinje u 15 sati.